Međugorje prate mnogi čudesni znakovi tokom godina ukazanja. Danas donosimo pravi znak i čudo kojim su svjedoci, vidioci, drugi vjernici. Ogodio se požar 28. listopada 1981. Iznenadni požar na mjestu prvog ukazanja u Međugorju. Nekoliko stotina ljudi je sve to gledalo. Gledalo je kako 15 minuta vatra bukti. Prisutni su bili u šoku. Vrlo brzo na mjesto događaja pozvana je policija i vatrogasci. Ali onda slijedi pravo iznenađenje. Dok su policija i vatrogasci došli, nisu ništa našli. Nisu pronašli ništa. Ni tinjajući žar, ni vatru, čak ni tragove pepela. Bio je to samo mali navjestitelj velikog znaka koji će doći. Otkrila je kraljica mira vidiocima te večeri. Ovo čudo je da probudi jaču vjeru u nama, da otjera svaku sumnju, jer vjera dolazi od slušanja i dobro je za ovo čuti. Koliki ljudi su se vratili Bogu kad su čuli nečije snažno svjedočanstvo, čuli za nečije nemoguće ozdravljenje ili ovakvo čudo. Jer kako nam svjedoči Sveto pismo, veliki broj ljudi odlučili su se za kršćanstvo upravo zbog svjedočanstava Kristovih učenika. Apostoli su započeli sa evangelizacijom. Stoga uvijek dobro čuti o svjedočanstvima ljudi koji su se vratili Bogu. O čudima koje nam Gospaj Bog daju, jer toliko se danas otkrivaju, toliko se daju svijetu. Toliko je dokumentiranih čuda, euharistijskih, ozdravljenja, da danas nemamo više opravdanja ne vjerovati. Neka i po ovome čudu koje se dogodilo u Međugorju, Duh Sveti dotakne svako srce i probudi u njemu vjeru i glad za Bogom. Jer u Bibliji piše, Bogu je nemoguće udovoljiti bez vjere. Stoga hitno je za nas da vjerujemo. Ali postoji još jedna stvar vezana za vjeru, a zaista je važno. Vjera djeluje ljubavlju. Možemo reći da je ljubav gorivo vjeri. Dakle, razmišljamo o ljubavi na tri načina, jer je to način ako Biblija govori o ljubavi. Morate voljeti Boga, voljeti sebe i voljeti ljude. Jer prva i najveća zapovjed je ljubi svoga gospodina Boga. Potom ljubi bližnjega kao što ljubiš samoga sebe. Pa prije nego što uopće možemo voljeti Boga, moramo znati da On voli nas. Jer kako ćeš ikada vjerovati nekome ako ne znaš da te voli? Dakle, ako nemate pravo otkrivenje o tome koliko vas Bog voli, otiđite po Bibliju Rimljanima 8. Samo mjesec dana meditirajte o tome koliko vas Bog voli i da vas ništa ne može odvojiti od njegove ljubavi. Pronađite stihove koje govore o tome koliko vas voli. A onda ste spremni za drugu razinu. Moraš voljeti sebe. Jer ako ne voliš sebe, nećeš ni htjeti moliti Boga, niti ćeš sebi činiti dobro. Nećeš ni vjerovati da bi trebao imati nešto jer imaš tako nisko mišljenje o sebi. I općenito, ako nećete voljeti ljude, ako ćete biti ljuti na njih, ako ćete ih maltretirati, onda i ne očekujte da ćete dobiti puno od Boga. Jer vjera djeluje kroz i kroz ljubav. Mnogi traže nešto od Boga. Vjeruju, mole, objavljaju devetnice. Ali imaju neopraštanje u srcu. I zato i ne dolazi do neoslušanja molitve, jer neće ići. Vjera ljubavlju djeluje Galačanima 5.6. Marku nalazimo, zaista kaže vam, tko rekne ovoj gori, podigni se, baci u more, i ne posumnja nimalo u svom srcu, nego vjeruje da će se dogoditi što kaže, bit će mu zbog toga, kažem vam. Što god molite, vjerujte, uzdajte se, budete uvjereni da vam se uslišava i dobit ćete. Vidite, prvo vjerujete, a kasnije vidite. Naš moto, ako ne vidim, ne vjerujem, ali to ne ide u Božoj ekonomiji. U Božoj ekonomiji vjeruješ u to prije nego što to vidiš. Što god želiš, traži to. Vjeruj da si to dobio, to ćeš i dobiti. Ali vjera djeluje samo ljubavlju. Bog neće blagosloviti ako ne živimo ljubav. Moramo prestati
sa mržnjom na bilo koji način. Moramo prestati svađati se s obitelji na putu do crkve i onda u crkvi moliti i glumiti pobožnost. Treba prestati sa takvim stvarima. Moramo živjeti ljubav iza zatvorenih vrata, a ne samo u javnosti gdje nas ljudi mogu vidjeti. Jer previše toga na kocki. Nemojte odbaciti Bože blagoslove zbog nekih tjelesnih emocija i biti ljuti na ljude. Ne opraštati ih, odati u mržnji. Ne činite si to. Bog zna što ti ta osoba čini, koliko ti čini zla i maltretirate. Bog će to riješiti s njima. Ne dajte zbog tuđeg grijeha tebe navedu da uđeš u mržnju i u grijeh. Ne čini si to. Jedna od najvećih stvari koja vas itko može naučiti, a nikada ne možete previše čuti, jest što brže oprostite, to ste jači kršćanin. Što brže oprostite, to ste duhovno zreli. I neka vas nikad ne smeta ako se osjećate kao da su prvi koji se moraju ispričati i pomiriti. Jer tko je najjači, prvi će se ispričati. Vjera donosi rezultate. Kada vjerujete u Boga, to će donijeti rezultate. Uzmite Hebrejima 11. poglavlje, odvojite vrijeme da ga polako pročitate i stvarno razmislite o ljudima kojima govori i nevjerojatnim stvarima koji su činili zbog vjere. Vjerom Henok nije vidio smrt, već je prenesen u nebo. Vjerom je Noa izgradio arku kada nije bilo vidljivog dokaza kiše. Možete li zamisliti kakav je Noa dobio zadatak? Krenio graditi tu arku, zamislite samo kako su mu se svi smijali, rugali, smatrali ga ludim. Ali on je bio čovjek vjere. Čovjek koji stupio vjeri i učinio ono što mu je Bog rekao da učini. Bez obzira na to što su ljudi govorili i mislili. Vjerom je Mojsije kad odrastao napustio udobno života u palači i radije dijelio nevolje Izraelaca kako bi ih izveo iz Egipta i odveo ih u bolji život. Vjerom su se srušili jerihonski zidovi. Vjerom je Daniel začepio usta lavovima dok je s njima bio zatvoren preko noći. Svi ti ljudi bili su poput nas, obični, svakodnevni ljudi, imali su živote poput nas, a ipak su činili vrlo izvanredne stvari jer su vjerovali Božjim obećanjima. Oni su svoju ispovijed uskladili s onim što im je Bog stavio u srce i činili su ono što im je Bog rekao da čine. Bili su mjenjači svijeta i ljudi o kojima i danas čitamo. Bog ima toliko toga i za tebe i želi učiniti velike stvari za tebe i kroz tebe. Bog će učiniti tolike stvari za tebe zbog koji će ti usta ostati otvorena od straha poštovanja. On ti želi dati naklonost. On želi izliječiti tvoje slomljeno srce. On želi učiniti velike stvari kroz tebe i za tebe. Ali ti se moraš moliti, govoriti i činiti. Morate osloboditi svoju vjeru, ne zaboravi ljubav.